Malo je župa u Bosni i Hercegovini koje se mogu pohvaliti prošlogodišnjom kao i statistikom iz ranijih nekoliko godina kao što to može župa Duha Svetog u Novoj Biloj. Broj krštene djece u toj župi i u prošloj godini puno je veći u odnosu na broj umrlih. Što je još važnije, skoro sva djeca krštena u Novobiljanskoj župnoj crkvi ostala su živjeti u toj župi. Točnije, samo dvoje djece krštene u prošloj godini nije ostalo živjeti u Novoj Biloj. Pa evo dakle, u prošloj 2010. godini mi smo imali 63 krštenja, dakle 63 djece je kršteno, isti broj kao 2009. Uvijek uspoređujemo dvije godine zadnje. Što se tiče dakle vjenčanja, imali smo 6 vjenčanja manje, u 2009. smo imali 31 vjenčanje, a sad smo imali samo 26 vjenčanja u 2010. godini. I u 2009. su imali čak 45 sprovoda, u 2010. je samo 37. Za razliku od ostalih župa u našem kraju, velika je dakle razlika između rođenih, jeli, odnosno kršteni 63 i umrlih 37, što je stvarno rijetkost. Prema podacima dobivenim nakon nedavnog blagoslova kuća u župi Duha Svetog u Novoj Biloj trenutačno živi 4567 vjernika u 1390 obitelji. Prije rata župa je brojala 3400 vjernika. Broj se vjernika povećao za oko 1200 jer u župu se doselilo dosta Hrvata katolika prognanih iz travničkih župa Gučagora i Brajkovići. Ovo je jedna mlada župa, dakle nastala 72. godine, mnogo je mladih obitelji, ali nažalost evo susjedni župa, ljudi, mladi se ljudi iseljavaju u našu župu, zato je Guča Gora svaki dan sve manja i stanovnika Brajkovića manje jer dolaze u Novu Bilu. Nastanjuju se, mi imamo 3 nova naselja koji su nastali, ljudi jednostavno nova naselja sa po ne znam ja 200 obitelji. Blizina poslovnog centra Pilane te još nekoliko proizvodnih tvrtki kao i škola u kojima se nastava izvodi na hrvatskom jeziku čine naselja župe Nova Bila atraktivnijim za život u odnosu na Guču Goru i Brajkoviće, kaže novobiljanski župni vikar Fra Daniel Nikolić. Uglavnom bliže poslu i bliže školi. Mada i ni Guča, ni Gora, ni Brajkovića nisu daleko, to je svega 10 minuta odavde automobilom, uglavnom svi imaju automobil, ali to ljudi da ne bi to putovali, nekako im je bliže i osjećaju se među našim ljudima nekako ipak sigurniji. Ipak ta i Guča, Gora i Brajković je proživio sta ratna stradanja. I mi smo ovdje proživio Novoj Biloj, ali smo ipak ostali tu. Oni su bili prognani, pa neki se i boje vratiti, nekima nije više ni stalo da se vrati jer se već dovoljno snašli u Novoj Biloj ili Vitezu i tako. Župa Nova Bila prostire se na teritoriju dvije općina, Viteza i Travnika. Crkva Duha Svetog u Novoj Biloj u ratu pretvorena u bolnicu bila je simbol patnje i prkosa, ali i opstanka Hrvata u Lašvarskoj dolini. Statistika župe Nova Bila za prošlu godinu potvrđuje da života u tom kraju itekako ima. Bilo bi još bolje da župa nije oživjela na štetu Guče Gore i Brajkovića, no svakako je bolje da su prognani Hrvati iz tih župa ostali živjeti u Novoj Biloj, već da su odselili izvan granica Bosne i Hercegovine.